Dobar dan, dragi gledatelji, dobrodošli u novu emisiju Hrvatskog nogometnog kluba Rijeka. U novi nogomet i Čakulama ugostili smo Mateja Mitrovića, standardnog člana Hrvatskog nogometnog kluba Rijeka. Svaka slučajnost sa stvarnim osobama i događajima u ovom prilogu je slučajna. Dobar dan, poštovani gledatelji, dobrodošli u nove nogometne Čakule. Malo smo se zasitili Rujevice pa smo promijenili lokaciju, s nama je Matej Mitrović, kojeg svi hvali zbog njegovih igara na terenu, ali sad ćemo provjeriti kakav je zaista u virtualnom svijetu. Pa da vidimo kako se snalažeš na košarkaškom terenu. Kreni. Mate, malo je rano, jutro 8:30, do kada ja će spavaš? Pa, kad je ujutro trening, onda ne mogu dugo. A, inače, prosjek mi je oko 10 sati, čini mi se. Znači, nismo da smo te probudili sada, nismo? Pa, iskreno, malo da, ali... A nismo spavao to? Naspavao sam se. Dragi gledatelji, ne morate se brinuti, nismo goće probudili jer je sad došao malo prije izvana, sreli smo se tu ispred vrati, kada smo stizali na intervju, tako da nije nikakav problem što se tiče toga. Šta si radio sinoć, stvarno? Gdje si provodio vrijeme? Sinoć sam gledao Dinamo. Dinamo. Za kog si navijao? Pa naravno za naše. Za naše. Koji su naši u Dinamo i Juventus? Mislio sam za naš ovaj domaći klub, ali naravno i da Pjaca je u manađu da zapiše. Nastavi niz. Lyon 3, Juventus 4, Rijeka. Burad, nemam pojma što pitaš. Ima veze s Dinamom. Lyon 3, Juventus 4, Rijeka. A pet komada. Kako je to osjećaj završio protiv Dinamo utakmicu sa pet komada u njihovoj mreži? Pa, čudo sam stvarno. Sami nismo zamišljali da smo tako dobro odigrati utakmicu i da ćemo i tako doslovce razbiti i zabiti pet komada. Tako da, Pravo čudno. Smo primili ova dva gola bez veze, malo smo se opustili pred kraj. Šteta što nije završilo s nulom u mreži, ali eto, dobro je ovako. Si to ti kriv ili budući stoper? Pa nisam ti ja nikad kriv. Nisi nikad kriv. Postoje kad ovako kad padne gol, se krivite međusobno, znaš ono, ti si trebao, ja sam trebao. Ma nije, uvijek neko na, uvijek, kako bi rekao, uvijek krene od nekog, završi s nekim drugim, tako da nikad nikog ne krivim, uvijek je cijela. Kao što i trener govori, cijela ekipa je izabila gol, pa tako i primi. S obzirom da je Stephen Curry MVP već dva puta promašio cijeli koš. Reci mi malo, Rijeka, prva Hrvatska ove sezone, je to san ili java? Pa, nadam se da će se ostvariti. To nam je sad jedan veliki cilj, iako je tek završio ovaj prvi krug. Pa, ne smijemo se ni opuštati, ni još ništa pričati o tom, a uvijek treba sanjati. Reći ću nekoliko igrača iz prve postave, a ti mi reci prva stvar koja ti napadne na pamet kada se sjetiš ovo, kako ćeš njihovo ime. Može? Može. Pristovski? Moj legenda. Legenda? Ja, legenda. Prskalo? Prskalo. A dobar, da, on je. Do kapetan. Do kapetan. Maleš? Maleš, a pravi lider. Pravi lider, brada? Brada isto, legenda. Legenda. Jedan od legenda. Ima neko ko nije legenda u prvi 22. A nije, meni su svi dobri. Ja sam sa svima dobar, tako da. Kako je Matijaš Kek? Pa dobar trener. Traži disciplinu, odgovornost i bez opuštanja uvijek, tako da nema kod njega zafrkancije na treningu i opuštanju. Uvijek maksimalno i 100%. Van terena? Van terena, pa toliko ga ni ne znam van terena kad... Znači niste se nikad popili kavu, recimo, na igla? Pa nismo, jedino ovako na večerama kad smo svi zajedno ko ekipa, ali opet nikad sad... Ništa van toga. Da si novinar i da radiš intervju s njime, koje bi mu prvo pitanje postavio? Kek? Da. Čekaj. Ne, htio sam ga moj. Slobodno reći. A? Slobodno reći. Ma, je glupo pobjed. Zašto? Ma, je pio sam i zajebanjice, već zašto nisam kapetan. To je legitimno pitanje, stvarno, zašto nisi. To je legitimno pitanje, ti si među najduže i tako imaš najduže staž ovdje među većini igrača sada. Ma, je, da, mislim. Zajebao me 7 dana posle toga, kada bi to rekao. Što da?
Dobro, sad ti već rekao jer kamera snima. Ma nema veze. Ma ostaviš te ovdje. Kako da ti dođe? Nisi baš nešto snalažio pod košom, a? Pa buraz, ja sam ti više za trice. A ti si više za trice. Recimo, malo prošli sam neki dan kroz tunel, ovaj čuo sam da pjevaš u slučionicu. Ko bira muziku? Većinom je Maleš DJ, ako nije ono da je Ristovski. Dobro, šta si slušao ovako? Pa ovak zabava muzika, narodno ne puštamo. Tak tipa te... Kako stranci naši ove gledaju na to sve? Pa dobro. Ne smetim, ne? Ma ne, i njima. Pa bude i stranih pjesama i svega i što oni vjerojatno slušaju. Ma je bitno da je unutra za frekvencija i da se zezamo, šalimo, pijamo i tako to. Recimo, šta si ovaj skrivio da si na mjestu stopera? Pa, da ti iskren budem, ne volim baš puno trčat pa mi to i odgovara. A ovaj... Šta sam htio reći? Pa kad sam došao u Cibaliju prije nekih 5 godina, onda sam u juniorima, većinom kad nisam bio u seniorima, onda oni nisi imali, bio sam ko zadnji vezni, ali nisi imali stopera. Onda sam išao na stopera i tu i tamo ono, dobro sam krenuo igrati i na kraju, kad sam uključio seniorima, ostao sam također na stoperu, tako dalje. Reci malo, kako pamtiš ovaj debi u prvoj HNL, igrao si za Cibaliju, rekao si jedna... Čekaj, 3 sekunde. 5 razlike, sad da se znam. Se sjećaš prvog gola u HNL? U kupu? No da. A kako se ne sjećam? Protiv kog si zabio? Pa protiv Dinamo. Dobro. Kod ježi na zaplivu. I gdje je plivao točno? Malo po ćevapu. Moram pitati, nisi uspio zaustaviti jedan napad, a nisi napravio prekršaj tako na terenu? Na terenu baš i ne pravim puno hvala. Nisam baš taj tip da udara. Šta znam, ne volim to. Zubio kad nisam prvi recimo taj podatak, zubio kad crveni karton? Jesam, to kad sam ti došao iz Rijeke, sam ti... I imao sam sve nastupe u cijeloj sezoni, 3-6 nastupa. Dobro. A nisam dobio jedan žuti. Aha. I on je došao u Rijeku i... Kad smo u Splitu igrali, dobio sam 2 žuta. Ne znam, to je jedini crveni. Možda sam još jedan, nisam siguran. Čak da. Možda nam cilje koš pogoditi. Reci mi ovako sa Rijekom, najveći uspjeh. Neka najveća, najljepša uspomena. Pa je to osvajanje kupa. Naravno, i što Sevilla i to što smo imali stvar na domaćem terenu, nas nije niko dobio. Te 3 utakmice, što nismo, eto šteta, što nismo prošli dalje u grupi. Ali najviše mi je ostala ta u taj kup. Osjećanje. Osjećanje, da. Još što sam zabio gol i što smo ga osvojili. Reci mi, reprezentacija, imaš nekako... Stalno te hvala kao mladog perspektivnog igrača, stopera. Ne lupam se za to nego. Gledam, da. A reprezentacija, pa ne, bitno mi da igram dobro u klubu i da imam... Da igram stalno i da igram dobro, a vrijeme će doći za to. Nije da se opterećujem sa repom, normalno volio bi svako igrati za reprezentaciju i biti u reprezentaciji, ali eto. Najbitnije mi je da igram u klubu, da dobro igram, da ostvarim dobre rezultate, pa valja će doći poziv. Kako je bilo igrat u Londonu? Ma dobro, A sam, kad čuješ protiv da igraš protiv Argentine, normalno da, stvarno, lijep osjećaj. Nisi nikim razmijenio dres? Ma nisam. Kad nisam pisala imena. A ne? Ma ne. Žao da nemaš poslije prodati ako ne pišem. A nije to... Nemo ga sad na njuškom. A, njuškom? Ko bedina kakaj si stavio. Ti mene zapričavaš, zato sam i stigao. To je jedna taktika. Ima na terenu, recimo u nogometu, to je taj trash talk je poznat za NBA. Ima ono da si dobacujete nešto na terenu. Suparničkim napadačima da ga zbaciš iz... Da ga izbaciš iz ritma nekako, izbaciš iz... Pa... Remetiš koncentraciju. Pa čak ima tog da se ono... Da ne budem prost. Da se ono igrađa. Šaljite u...
Pa nije da se vrijeđe i to, ali onak da se... Podbadaš ga malo. Da se podbara, da. Igrač da se ona žicira, tipa da dobije bubom drugi žut ili tak nešto. Recimo, ti se bilo teško naviknut? Mislim, mijenio se stalno te kolege, malo Leško, malo Samardžić, sad je LS. Koliko je teško da se vi igrate da. U zadnjoj liniji? Da smo se mijenjali. Pa nije dobro, dobro se slažemo ja i LS. A nije problem, šta ja znam, na treningu to uvježbaš i dok su pripreme bile, bio je pa kroz par utakmica se vidimo ko kak igra i kak igramo. A dobro se razumijemo i dobro igramo na terenu. Ti se najviše družiš na terenu? Prosti. Treća. Ja. Dobro. Pa, sa Bradom, s Miškom, mislim da većinom smo Moki, se nađemo, i s Riletom se nekad družim, tako da. A ta ekipa. Moram promašiti jedno slobodno, mislim to nije problem. 8 sekundi, hvala lijepa. A već, to ćemo promašiti drugo. Ali snimaš ti to? I bolje. I? Aaaa! Za kraj Mitra poruka neka za navijače za ovu sezonu? Ali ništa, koji dalje. Da dolaze navijač svaku tekmu i stvarno do sad su bili odlični. Sjajna bila atmosfera na svakoj tekmi i u gostima i u kući da ne pričam. Stalo su na nogama, stalo navijaju tako da eto, nek nas dođu u prvo bodri sad u Istru, u Pulu. I idemo prvo tamo za bodo i tako da dođu tamo što većem broju. Puno te hvala i čestitam na pobjedi. Eto, hvala lijepa. Samo prođe koji put. Igraću i neću put zatvornih hoće. Može, nema to. Treningu smo posjetili najmlađe polaznike škole nogometa HNK Rijeka. Kako izgleda jedan trening i kako se mališani snalaze s loptom, pogledajte u nastavku emisije. E ne, od onda! Škola nogometa Hrvatskog nogometnog kluba Rijeka broji 400 djece. Od toga je njih 300 raspoređeno u natjecateljske kategorije, dok njih 100 najmlađih trenira u otvorenoj školi nogometa. Vesela je to družina u kojoj ne nedostaje smijeha i zabave, ali i istinske ljubavi prema nogometu. E, ti je lijepo ovdje? Da. A reci mi, za koji klub navijaš? Za HNK Rijeku. Kakav je trener Marin? Dobar. Je ga slušate? Da. Reci mi, ko ti najbolji igrač Rijeke? Ivan Peć. Rijeke, u Rijeci ko te? Matej. Biš volio jedan dan igrat kolon? Da. Za najmlađu skupinu dječaka u otvorenoj školi brine se Marin Modrić, koji osim što trenira ove mališane, ima zaduženja i kao pomoćni trener u kadetima. Kako je to raditi sa ovako mladim dječacima? Pa izuzetno inspirativno. Pogotovo zato kao što ste sami rekli, ovo je najozbiljniji zadatak koji postoji, jer ova djeca zaista žive i vole nogomet iznad svega. Tako da, to je zapravo privilegija. Vidim da osim nekog nogometnog trenera tu si ulozi u odgojitelja, vežu se tenisice, briše se slina, svakakve stvari. Kako su generalno djeca u toj toj dobi, na šta se polaže pažnja i otprilike kako oni počinju svoj nogometni klub? Oni su vrlo živahni, tako da što god bi probali neki zadatak provesti, to ide poprilično onako teško. Nekakvi nogometni početci su vođenja, dodavanja, udarci, driblinzi. Uglavnom se radi dosta individualno, znači svako dijete ima svoju loptu. I najvažnije je da je dijete na kraju treninga zadovoljno, da je bilo
puno smijeha i veselja sam mi to. Dečki, jeste vi zadovoljni? Ova djeca su temelj na kojem gradimo budućnost Rijeke. Želimo im puno sreće i uspjeha u školi i u životu, a sigurni smo da ćemo neke od njih kroz naredne godine gledati i u seniorskom pogonu našeg kluba. Nogometaši Rijeke u 10. kolu pobjedili su Split 2-0, a naš gost u sklopu projekta HNK Rijeka prijatelj općine gradova bili su općine Fužine. U idućim minutama pogledajte atmosferu s utakmice. Pobjeda Rijeke, pa sad rezultat, dajmo reći jedno 2-0 za Rijeku, tako. A 3-1. 3-1. Evo i općine Fužine pridružili su se projektu HNK Rijeka prijatelj općine i gradova. Recite nam malo što za vašu općinu, općinu Fužine znači cijeli ovaj projekt. Pa evo, mi smo se vrlo rado priključili projektu Rijeke, inače znate da je Rijeka vrlo često u Fužinama, odnosno u našoj općini, mi smo tamo gore domaćini. Došlo nas je, moram reći, 3 autobusa i nekoliko automobila, blizu 200 ljudi. Doveli smo sa sobom mladost i mislim da je veliki broj njih prvi puta danas ovdje na ovom lijepom stadionu, a isto tako malo smo prikazali, želimo prikazati riječkoj publici, čime se sve naši Gorani bave, odnosno Fužinarci, pa su tu rukotvorine i proizvodi od goranskih šumskih plodova i mislim da će mnogi od posjetitelja imati prilike nešto probati, medicu ili likeru borovice, vrlo dobar med. I što reći, mislim da ćemo svi zajedno uživati i napraviti jednu dobru atmosferu. Yeah.
Teške prolegaše nove sezone nastavlja s projektom HNK Rijeka prijatelj djece. Prvo smo posjetili osnovnu školu Nikola Tesla, a kako su najmlađe dočekali riječke nogometaše, pogledajte u idućim minutama. U sklopu projekta HNK Rijeka prijatelj djece kojeg je partner i Autotrans, riječki prvotimci Josip Elez, Gurnes Adžaji i Josip Mišić posjetili su osnovnu školu Nikola Tesla u centru Rijeke. Glasne ovacije uzbuđeni krici mališana prolomili su se dvoranom kada su igrači Rijeke izašli pred djecu. Osnovce je zanimalo sve u Rijeci, njihovim životima i navikama profesionalnih nogometaša. Kako niti jedan od trojice nogometaša nisu iz Rijeke, djecu je zanimalo kako su se priviknuli na novu sredinu. Dok su Mišić i Jelez tek promijenili grad, Adžaji je promijenio cijeli kontinent ne bi li zaigrao u plavo-bijelom dresu. Adžaji je rekao da je oduševljen Rijekom, a najveći problem s kojim se susreo su padeži hrvatskog jezika. Riječki prvotimci poklonili su školi Nikola Tesla Rijekin dres potpisima svih igrača trenutno najboljeg kluba u državi. Nakon što su djeca igrača izrešetala pitanjima, na red je došla poslastica ovog druženja. Potpisivanje dresova, majica, kartica, zastavica i šalom. Djeca su strpljivo čekala u redu ne bi li dobila potpis od igrača, a ujedno su imala priliku postati članovi HNK Rijeka, što su mnogi i učinili. Ako je vjerovati staroj izreci da se po jutru dan poznaje, onda nas u ovoj sezoni očekuje puno dječje radosti, jer smo već na prvoj stanici ovog projekta dočekani s gromoglasnim odobravanjem. Uskoro ćemo posjetiti neku drugu školu u Županiji gdje ćemo, nadamo se, ponovno razveseliti mališani. Dragi gledatelji, to je bilo sve u ovoj emisiji. Do idućeg puta pratite nas na Facebooku, Instagramu, Twitteru, YouTube kanalu i web portalu. Do idućeg puta, lijep pozdrav!